Iskustvo raditi s nekime koji prvi put uzima kameru u ruke je jedno divno iskustvo, zato što se puno može naučiti od osoba koje kroz kroz jednu nefiltriranu perspektivu ulaze u ovaj posao i jako instinktivno rade neke stvari. Ima nekih iznenađenja, pogotovo kad su u pitanju debitanski filmovi. To mi je nekako bilo najdraže. I bila sam iznenađena hiperprodukcijom koja u Hrvatskoj ima dokumentarni film, jer je to kod nas nije slučaj. Hrvatska produkcija dokumentarnog filma je već dugi niz godina u rastu. Neki filmovi se već mogu porediti sa svjetskim filmovima, u to nema nikakve sumnje. Filmovi koji su bili tu, a i filmovi nekih prijašnjih godina su jako dobri, tako da mislim da već nema puno razlike. Jedina razlika je da se ti dobri filmovi u Hrvatskoj prave sa puno manje para nego recimo filmovi u Americi ili negdje drugdje. Dobro večer, dobrodošli na 4. večer 15. Liburnija film festivala. A sada je vrijeme da najavimo svjetsku premijeru filma Dragi susjedi, našeg prijatelja, festivalskog i redatelja koji je nekoliko puta stajao ne na ovom direktnom stage-u, ali na stage-u Liburnija film festivala, Nebojše Sljepčevića. Jako mi je drago da je svjetska premijera ovdje. Film koji ćete gledat zove se Dragi susjedi, a dio je serijala koji se zove Novi susjedi. To je televizijski serijal koji će se radi paralelno u nekoliko zemalja Europe na način da svaka zemlja proizvede po jednu epizodu. I producent je EBU ili ono što zovemo Eurovizija. Evo, mene je zapalo da radim hrvatsku epizodu i to je to. God bless Croatia. Koncept serijala je da se serijal snima u 7 ili 8 zemalja Europske unije i svaka država snima jednu epizodu. Osim mene, ko-scenaristica je Danijela Draštota, koja je ujedno jedan od pokretača projekta i urednica na Hrvatskoj televiziji. Cijeli serijal će gledatelji Hrvatske televizije imati priliku vidjeti negdje ove zime. Ja sam vidio naravno već sve epizode i mislim da je iznimno interesantno vidjeti razlike recimo između, na primjer, Nizozemske i Hrvatske u načinu kako se nosi sa tim zahtjevnim problemom da treba smjestiti jednu veliki broj ljudi koji su dobili azil, dok je u Nizozemskoj država ulaže jako puno truda, ne samo da smjesti ljude, nego da im pomogne da se snađu u novoj državi. And who cleans the snow? Who cleaned the snow? The snow where? Yeah. Snow where? Because snow is really outside, who cares? Za autora je uvijek zahtjevno kad radi na projektima koji su naručeni i koji imaju nekakva ograničenja, kao što je ovaj projekt. Znači, mi smo imali zadanu temu, a šta nije toliki problem, ali smo imali i zadane rokove. Naravno da si onda stisnut, moraš film završiti ne do trenutka kad misliš da je gotov, nego do trenutka kada ti rok nalaže da bude gotov. Liburnija film festival probija granice dokumentarca i pokušavamo pokazati koliko je u stvari širok dokumentarni film, da to nisu samo jednostavne narativne priče, nego da tu postoji nešto što je iza dokumentarca. Jedan od takvih filmova je Skoro ništa Ane Hušman.
praktično ono što me zanimalo u stvari proučiti kroz ta oba dijela promatranja je neke promjene koje se dešavaju i mogu se čitati kroz bilo interijere, bilo gradnju, bilo biljke koje se nalaze u pejzažu i na koji način se u stvari bilježenjem zvuka vjetra kroz različite tip raslinja može promatrati koje političke u stvari promjene su se dešavale na ovim prostorima. Grane miruju, lišće se ne dodiruje, trenja nema, bruj atmosfere, sile otpora nema. Film je o jednom dečku, 42-godišnjem, starom dečku, koji je invalid 80% pri porodu, oštetili mu mali mozak, tako da on ima 2 dijagnoze, spastika cerebrale i tetrapareza. Doktori su rekli da nema nekakve šanse na život, no međutim on je našao svoje mjesto u našem svijetu koji ga okružuje i živi normalno. Zanimalo me kako će on funkcionirati kad njegovi roditelji jednog dana ne budu se brinuli o njemu. On traži uporno nekakvu partnericu s kojom bi podijelio ostatak života, no međutim za sad to još ne uspijeva. Jel? U svakom slučaju bilo bi mi puno lakše da se nađem neku stalnu djevojku, ženu s kojom bi koja bi me prihvatila takav kakav jesam. Lakše bi mi bilo u životu nego ovak sam. Veliko mi zadovoljstvo reći vam da je večeras s nama ovdje i Izidor. Ovo je prvi put da se vidiš na ovako velikom platnu, pa kako ti to izgleda? Malo neobično. Redovna publika Liburnija film festivala naravno zna za Filmaktiv iz Rijeke. Oni također rade jednu sjajnu radionicu kod nas već nekoliko godina i veliko mi zadovoljstvo pozvati na pozornicu Marina Lukanovića i Janu Jurčić. Drago nam je da imamo film na LFF-u. Film imao premijeru pred 2 mjeseca u Rijeci, nekoliko repriza u Art Kinu i jednu specijalnu projekciju u ulici o kojoj je riječ. Tamo je nekad bilo 5 kafića, a pričam u ulici dugačka nekih 80 metara i široko 4 metra. U stvari smo htjeli napraviti film koji će pokazati kako ta ulica, iako se zove pijana ulica tako u narodu, više to nije. Dapače, ja mislim da to je jedna od najpristojnijih ulica u centru grada. Ja sam rođena 1949. i mi smo zapravo prva generacija koja je kupovala džins u Trstu. I taj džins je bio vrlo, traperice su bile statusni simbol. This was one of the most interesting things, to discover how many people know about Ponteros. U to vrijeme, u vrijeme o kojem ja govorim, u Zagrebu se moglo kupiti pikolo. Tršćanske novine. Često bi se desilo da bi mi u pikolu vidjeli koji film igra u Trstu, sjeli u auto i otišli u kino u Trst. I recognized that the audience from the other side was just a bit different from Trieste, because of course there is another point of view, and memories of course are different.